Psalam 90. Gospode, ti si nam utočište od koljena do koljena. Prije nego se gore rodiše i sazda se zemlja i vasilijena, i od vijeka i do vijeka ti si Bog. Ti povraćaš čovjeka u truhlež i govoriš, vratite se sinovi ljudski, jer je tisuća godina pred očima tvojim kao dan jučerašnji, kad mine i kao straža noćna. Ti ih kao povodnjem odnosiš, oni su kao san, kao trava koja rano vene, ujutru cvjeta i uvene, uveče se pokosi i sasuši. Jer nas nestaje od gnjeva tvojega i od jarosti tvoje u smetnji smo. Stavio si bezakonja naša predase i tajne naše na svjetlost lica svojega. Svi se dani naši prekračuju od crtnje tvoje, godine naše prolaze kao glas. Dana godina naših svega ima do 70 godina, a u jačega do 80 godina, i sam je cvijet njihov muka i nevolja, jer teku brzo i mi odliječemo. Ko zna silu gnjeva tvojega i tvoju jarost, da bi te se kao što treba bojao? Nauči nas tako brojiti dane naše, da bismo stekli srce mudro. Povrati se, Gospode, dokle ćeš? Smiluj se na sluge svoje. Ujutro nas nasiti dobrote svoje i radovat ćemo se i veseliti u sve dane svoje. Obraduj nas prema danima u koje si nas mučio i prema godinama u koje smo gledali nevolju. Neka se pokaže na slugama tvojim djelo tvoje i slava tvoja na sinovima njihovim. Neka bude dobra volja Gospoda, Boga našega s nama i djelo ruku naših dovrši nam i djelo ruku naših dovrši.